Dobit ćemo ovo. Najbolji mogući način, ti si tako rekao i ne samo i sada, nego i prije par tjedana u Zagrebu također smo igrali vrhunski vaterpolo, međutim tada smo bili srebrni, sada smo zlatni i evo, nadam se da ćemo u tom stilu nastaviti u Parizu. Je li teško voditi ovakvu vojsku? Ma nije, to sve ide samo, po sebi. Dobro, mi koji smo sjedili pred televizijskim ekranima smo proživljavali naravno svaku sekundu, dečki u bazenu vjerojatno od adrenalina, možda nisu ni vidjeli sve moguće detalje, kako je bilo vama gore, sa strane. Pa dobro, uvijek je lijepo kada momčad pobjeđuje i drago nam je da smo svi dali svoj obol da ovakav jedan rezultat dođe ponovo u Hrvatsku i evo, kao što sam rekao, olimpijska godina, nažalost nema puno sad vremena ni za odmor, već nastavljamo u svojim klubovima, ljeto će brzo doći, tako da evo, malo ćemo sada se odmoriti, uživati u ovome, međutim, olimpijada će brzo doći. Sam vam rekao da mislim da smo svi skupa uzeli onu najvažniju nagradu koju smo svi zajedno zaslužili i prvenstveno našim trudom i radom proteklih dva mjeseca i mislim da i mi, i cijeli savez i svi naši navijači možemo biti ponosni na ono što smo mi prikazali. Naravno, otišli smo u Dohu sa tim malim pritiskom Pariza, ali moram biti iskren i reći kako smo i mi cijeli stožer bili uvjereni da ćemo izboriti taj Pariz i otišli smo zapravo sa željom da se u Hrvatsku vratimo sa odličjem. Hvala vam u srce, hvala na ovom jednom lijepom rečniku. Malo smo obarni potrošeni na nam nakon te utakmice koja ostavlja trag i putovanje, bili smo malo svi naši zajedno. A rad je da malo uživamo u nekim ovim lijepim danima koji dolaze, da ostavimo sve ovo što je bilo i ružno u proteklom periodu, a mislim da u istinu možemo biti ponosni svi zajedno, cijela Hrvatska vaterpolska obitelj, cijeli hrvatski sport, na izvedbu ovih mojih momaka koji su bili veličanstveni i ja im njima prvenstveno sam se čestitam. Gabriela, di si?